Thank you.
Dragi prijatelji, danas ćemo upoznati društvo vodiča za hodočasnike u Župi Međugorje. Lijepo pozdrav njihov predsjednik gospo Jelo, gospo Mojco i gospodina Milinko. Hvala Isus i Marija. Drago je da ste sa nama, ali gledatelji će čuti zašto ste ovdje. Na početku bih vas zamolio da se ukratko predstavite. Ja sam Jela Odak, rođena i živim u Međugorju. Sam Miljenko Miki Musa, rođen tu blizu Međugorja, radim u Međugorju kao vodič za hodočasnika već neki 20 godina. Ja sam Mojca Čarapina, nisam iz Slovenije, ali mama iz Slovenije, zato nosim to slovensko ime i radim ovdje u Međugorju kao vodič već 16 godina. Lijepo, lijepo. Kakvi su vaše uspomene na prvo okazivanje gospe u Međugorju sa Vidovcima? Dakle, kako sam rođena u Međugorju, podrazumijeva se znači da sam te događaje, obzirom na svoju dob, doživjela baš ono u mladosti, prilike dob vidjelaca, tako da sam ja te događaje doživjela izbliza i sasvim izbliza sa jednim oduševljenjem i prekrasna sjećanja. U biti uvijek se rado vratim na taj izvor jer su ti prvi dani nevjerojatni bili, puni doživljaja, puni entuzijazma, puni milosti koje smo primili i koje će nas pratiti cijeli život. Možda bi ukratko još za tiste sa nama tudi gledatelji koji još nisu upoznali Božju riječ, obzirom ne znaju sve detalje, bi možda ukratko napomenuli koji su vidjeli, koji su međugorski vidjelici i ukratko odisali. Kako je sve počelo, to mi mislim da bi bilo dobro. Da, na 24.6. dakle 1981. godine dvije djevojke, Ivanka i Mirjana, prve su vidjele gospu na Podbrdu, šetale su putem ispod Podbrda i malo iznad brda vidjeli su blaženu djevicu Mariju, ali onako u nedoumici, pod osjećajima, trčali su prema Podbrdu, prema naselju, da to s nekim podijele. Tamo su sreli Ivana i dvojicu Ivana, Ivana Dragićević, Ivana Ivankovića, Mirku Pavlović i Vicku. Njima su ispričali pune dojmova, pune emocija, da se nešto dogodilo, da su oni nešto vidjeli. Dakle, oni su se vratili na to isto mjesto gdje su njih dvije bile kad su vidjeli. Svih šestero su vidjeli gospu i otrčali javiti svima. Dakle, tu je počelo, to je taj prvi događaj, prvi trenutak za kojeg ja nisam čula prvi dan, nego tek drugi dan sam saznala da se nešto dogodilo na Podbrdu. Ja sam treći dan, tek 26. bila tamo i mogla doživjeti, znači drugi dan su se Jakov i Marija su vidjeli gospu, a nije bilo više Milke i Ivana Ivankovića, tako da od tog dana, od 25. je ovih šestero vidjelaca, Ivanka, Mirjana, Vicka, Ivan, Jakov i Marija. Ja osobno sam bila tamo već 26. vjerujem i oni si, jer smo svi hrlili tamo na Podbrdu da vidimo šta se to s tom djecom događa i tako, eto, tu je počela povijest ovih događaja, tada malih, a danas je to postao jedno bitno događanje i za crkvu i za svijet. Kako vidite Križevac, Bogu ukazivanja i župnu crkvu Svetega Jakova u Međugorju? Pa evo, kada hodočasnici dođu u Međugorje na hodočašće, onda su tri osnovna mjesta, dakle, koja hodočasnici, evo, možemo reći, trebaju posjetiti, ovisno o tomu da li fizički su sposobni to učiniti ili ne. Dakle, imamo ipak hodočasnika koji dolaze u invalidskim kolicima, imamo hodočasnika koji su u nekoj starostnoj dobi kad više ne mogu ići na brda. Međutim, ono što je stvarno zanimljivo za samo Međugorje kao hodočasničko mjesto, je da su ta tri mjesta, dakle crkva, Križevac i Podbrdo, tu od samoga početka. Ali mislim da je važno uvijek napomenuti kod učasnicima ono što je gospa kazala već 1981. kad je tada još djece, dakle vidiocima, možemo spomenuti da je Jakov bilo 9 godina, da su ostali vidioci bili neki 14-15 godina starosti, već tada im je gospa kazala ako trebate birati između viđenja, ukazanje dakle, ili ići na svetu misu, obavezno morate otići na svetu misu. Kao što Ivan vidjec kaže, ne, nemojte doći k meni, kazala je gospa, nego idite mom sinu Isusu na misu. Dakle, ipak je misa središte hodočašća u Međugorju. Kakvi hodočasniki smo Slovenci i Hrvati?
Šta bi kazali? Evo, malo prije smo u razgovoru tu temu načeli. Ono što mi kao vodiči ovdje u Župi Međugorje osjećamo je da hodočasnici iz Slovenije, hodočasnici iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i drugih ovdje zemalja u okruženju na neki način gube kad dolaze u Međugorje. Zato što nemaju mogućnost primiti informaciju iz prve ruke i često se to onako bude to duhovni doživljaj sigurno za njih sve, međutim ona, kako mi zovemo, međugorska duhovnost koja je identična logično sa duhovnošću naše crkve, ipak ima svoje specifičnosti i mislim da tek onda kad netko tko je tu u Župi, tko to prenosi njima, može uistinu pomoći da dožive na pravi način. Pa evo, u tom smislu željeli bi pozvati naše hodočasnike, naše prijatelje, braću i sestre iz Slovenije, iz Hrvatske, iz svih ovih naših susjednih zemalja, kada dođu ovdje nek nam se jave. Mi kao društvo vodiča smo na raspolaganju, uvijek se možemo dogovoriti, mi često i volontiramo, tako da nema nikakvih problema. Svi su dobrodošli. Sada bih vas zamolio, stavite vaše društvo vodiča za hodočasnike u Međugorju i možda, čeprav ste kazali zašto ste ih ustanovili, a možda imaju veliko, dosta ljudi, gledatelja koji još ne znaju. Da postoji. Pa evo, možda bi naša predsjednica bila bolji sugovornik o toj temi, ona ipak je tu od prvih dana. Da, dakle, 1991. je ustanovljeno društvo vodiča, osnovano, imali smo Slovačku skupštinu, ali cijeli niz događaja je upućivao kroz 80. godine da se javlja jedna velika potreba za nečim takvim. Naime, u to vrijeme hodočasnici iz raznih zemalja svijeta su dolazili u Međugorje preko agencija i bili su praćeni turističkim vodičima, naravno. Oni su bili njihovi prevoditelji, oni su im pomagali ovdje. Međutim, ono što smo mi s ove strane dakle, vidjeli u Župi Međugorje, nedostala je ta jedna dimenzija vodiča koji često su bili ljudi koji nisu uopće vjerovali. U to vrijeme je bilo puno i ateista i tako. Znači nisu znali, poznavali uopće vjerničku niti teološku terminologiju, nisu znali prevoditi neke termine kad bi vidioci svjedočili, kad bi prevodili kateheze. Već samim tim, dakle, naši svećenici su poticali da naši ljudi, da vjernici uče, da se obrazuju, da podignu na jedan nivo, dakle, svoj rad. Dakle, to je ta specifičnost Međugorja gdje vodič ne može biti samo onaj koji poznaje jezik i normalnu terminologiju, mora poznavati ono što se ovdje događa, a ne samo, dakle, povijest naučenu iz knjige, nego mora to biti prisutan i osobni doživljaj da bi se on mogao prenijeti hodočasniku. Dakle, mi ispred sebe svjesni smo da nemamo turiste koji su samo došli čuti šta se tu nekada dogodilo, nego Međugorje je jedan hod, jedan slijed događanja s kojim mi rastemo, s kojim mi živimo i da bismo to mogli prenijeti od samih gospodinih poruka, da bi mi mogli prevoditi gospodine poruke, mi moramo poznavati tu terminologiju, ali moramo isto tako živjeti s tim, na neki način da bi mogli prenositi. U tom duhu, fra Leonard Dorić, koji je tada bio župnik, fra Slavko Barbarić, fra Jozo, bili su zagovornici i poticatelji na mladima iz Župe, iz okolnih mjesta koji su dolazili svakodnevno u Međugorje, tako, mnogi su poznavali već jezike i tako je počela jedan rad s mladima. Onda se osnovalo društvo, kasnije društvo je naravno imalo svoj rast, mi danas vodiče, naši vodiči, dakle ne može niko pristupiti društvu vodiča koji nije već položio ispit za vodiča pred županijom, dakle mora biti službeni vodič i tek onda ima jedan cijeli slijed događanja koja pripremamo za nove vodiče i tako. A odakle dolaze vodiči, hodočasniki, da li postoji koje ograničenje na neko postane vodič, to ste još kazali, ali bilo bi dobro i to napomenuti još jednom. Pa većina vodiča koji su članovi društva vodiča i koji rade u Međugorju je ili iz Međugorja ili iz mjesta oko Međugorja. Imamo mi naravno i nekih recimo gospođa koje su se udali u Međugorje pa su postali vodiči.
Ali oni svi, kao što je rekla Jela, oni svi imaju položen taj neka državni ispit i naravno ispit ovdje u Župi za koji se treba i određene pripreme napraviti da bi se mogao pristupiti tom ispitu i tek onda postaju članovi društva vodiča. Ovdje je važno napomenuti da moraju biti znači, građani države Bosne i Hercegovine ili imati duži boravak u federaciji, tako da bi imali pravo uopće raditi ovdje. Sam da bi vas zamolio da kažete kakva je razlika među hodočasnike i turisti. Tu dosta puta bire... Velika. Velika razlika. Upravo ovih dana, ako ste pratili, recimo, festival mladih ili susret, molitveni susret mladih ovdje u Međugorju, već 25. godinu, upravo se to moglo primijetiti, ta razlika između hodočasnika i turista. Dakle, imate vrlo blizu nas ovdje Jadran gdje dolaze ljudi kao turisti na odmor, relaksaciju, masaže i slično. Međutim, u Međugorju nekako dolazi se iz nekih drugih razloga. Meni je najljepše s hodočasnicima tijekom ljetnih mjeseci, rano ujutro u 4 ili u 5 sati pred samom zoru ići na brdo Križevac gore i vidjeti tisuće drugih hodočasnika koji dolaze, koji nisu prisiljeni, dakle, znojiti se, ići gore, penjati se po brdima i tako. I onda negdje pred vrh samog Križevca ja priupitam hodočasnike. Sad nije bi bilo bolje da ste bili negdje, ne znam, na Havajima, na odmor i tako dalje, ali onda vidiš u njihovim očima da je to razlika. Dakle, biti hodočasnik je po mom osobnom uvjerenju privilegij. I opet kažem, po nekom osobnom iskustvu, hodočašće je poseban period života svakoga, posebno kršćanina, svakoga vjernika, kad upravo imamo onu šansu produbiti našu vjeru i na neki način približiti se Gospodinu. Jednom prilikom sjećam se jedan mali Amerikanac, 5-6 godina, bio je ovdje u Međugorju, kad je otišao na brdo, nije mogao vjerovati koliko ima stijena, kamenja i tako dalje, onda je pitao hodočasnike kako šta, nikomu nije znao reći radi čega to se, onda kad su išli kod Frajoze, on je mali otišao direktno pitati Frajozu zašto toliko kamenja, onda mu je Frajoza nakon kroz osmije kazao, pa čuj, u Međugorje dolaze milijuni hodočasnika iz cijeloga svijeta, ali problem današnjeg svijeta je što, nažalost, mnogi ljudi dolaze sa srcem od kamena. Onda oni kad dođu u Međugorje ovdje, Gospa kao majka uvijek se približi onoj djeci koja su najproblematičnija. Onda ona onako nježno i majčinski kaže, uzme ih u svoje naručje i onda ona nježno izvedi onaj kamen pa ga baci na brdo, a molim u stovaku. Ja kad sam to čuo, nekako mi je to zvučalo da, upravo hodočaša i treba biti to. Mogućnost, dakle, ostaviti one stare, loše navike i ponovno početi hodati sa Gospodinom. Tako da, kad vidite hodočasnika u Međugorju, na temperaturi od 40 stupnjeva, na suncu, znoji se, nema onih svih stvari koje možda ima doma, ali vidiš da je on sretan. I to je nešto što se ne može riječima opisati, zato mi obično kažemo hodočasnicima, nemojte kad idete doma propovijedati nikom ništa. Nemojte uopće govoriti o Međugorju, nego živite Međugorju. I onda će doći vrijeme kad će tih ljudi oko vas primijetiti razliku i neće im biti jasno. I tek tada kad vas upitaju, onda govorite, jer djela puno više govore od riječi. To ste dobro kazali. Sve ove sličenice koje ste prije napomenuli, bi ja povalio naše gledatelje na katolički web site EKC. Mislim da ima više od 40 emisija sa svima svećenicama međugorskima. Bilo bi ovdje potrebno koju riječ kazati kako se ponašati kad dolazimo u vanjski oltar, u crkvu. Mislim, ne bi bilo i narobe da još jednom kažemo kako je to ponašanje. Kako treba biti ponašanje ljudi koji dolaze u Međugorje? Ja sam nastavila na ono što je Miki počeo. Dakle, mi smo svjesni da u Međugorje dolazi također jako puno ljudi koji dođu iznad Iželje kao turisti, vide da tu dolazi jako puno ljudi pa idemo vidjeti šta se to tamo događa i često baš ti se vraćaju kući sa snažnim dojmovima i doživljajima i kasnije postanu
onih hodočasnici koji se redovito vraćaju u Međugorje. A što se tiče ovog pitanja kako se treba ponašati, mi stalno moramo bdjeti na tim svetim mjestima, jer upravo ti koji dođu s mora pa se obuku neprilično, nedolično za takve prostore, pa ih onda moramo upozoravati. Sad za vrijeme festivala naši su mladi volonteri, framaši, stalno bdjeli, znači kako su odjeveni ljudi. Često se to dogodi, međutim ono, moramo priznati da većina zna poštovati ovo mjesto i da se zna odjevati dolično ovim svetim mjestima. Mjestima molitve, dakle, postoje i znakovi označeno kako se može odjevati u ovim prostorima. Što se tiče drugih stvari bitnih za ovo mjesto, dakle, kad kao grupe prolaze kod učasnika, moramo poštivati to mjesto u smislu paziti na šutnju, paziti na ljude koji u osobnoj molitvi negdje sjede u hladu i mole krunicu, promatraju, promišljaju svoj život. Dakle, moramo biti vrlo pažljivi, jer sve su ovo mjesta predviđena da bi neko mogao biti u molitvi, pogotovo na brdima. To mi vodiči, dakle, kad se ne tiče samo naših grupa, moramo biti čuvari toga mjesta. Tako da, penjući se uz podbrdo, uz križevac, ne mogu se više koristiti jaki mikrofoni. Mi sad većinom radimo sa ovim radijima, tako da što više čuvamo tu tišinu i šutnju. Ali kad ljudi nemaju radija, kad grupe dođu nepripremljene na takav način, onda se ono opet može na diskretan način moliti. Kad je molitva, molitva ne smeta. Bitno je da se ne zadržavaju previše na određenim mjestima i da nema previše buke koja bi ometala druge, jer moram biti svjesni da je tu jako puno ljudi iz raznih govornih područja. Dakle, često vidimo da Hrvati nisu svjesni te realnosti. Evo, ne znam, ja kažem Hrvati, hrvatski hodočasnici, mi smo navikli nekako sa našim pjesmama gospi i tako, sigurno što je pozitivno, što je okej. Kad se dođe na mjesto ukazanja, onako ljudi pjevaju, ali recimo, ok, otpivati jednu pjesmu gospe, ali ono, okreni se i pogledaj šta drugi ljudi, mnogi u tišini mole, dakle, tu stop, idemo i mi u tišini, moramo čuvati ta mjesta. Eto, u tom smislu, ja ne znam ako vi nešto imate dodati, što ja nisam spomenula u tom smislu, ali vrlo, vrlo moramo bdjeti nad ovim mjestima. Ima jedna američka poslovica, kaže, kada sve ostalo propadne, onda prati znakove. Naprotiv kazanja, naprotiv križarca, gore, ima znak tišine. Baš oko onih mjesta i sad nekad iskrenemo i pozornost, kažemo, pogledajte, vidite, ali ne reagiraju ljudi jer nisu pripremljeni, ali definitivno umetaju drugi. Naravno, možda ni mi nismo dali dovoljno upozorenja ljudima kako bi se trebalo. Evo, ovo je prekrasno pitanje da ljudi vide i nadam se da će do mnogih, pogotovo organizatora hodočašća, jer nije hodočasnik taj koji, nego obično ide, znači, voditelj grupe koji započima pjesmu. Često se susrećemo s tim stvarima, iako je meni to prekrasno. Ja svaki put kad čujem zdravo dijelo kraljice Hrvata ili tako nešto, ono, srcem sam jednostavno, ali moramo pratiti, znači, šta se oko nas događa, šta drugi rade, dakle moramo poštivati ta mjesta i poštivati tišinu, pa ako je grupa zajednička otpjevala jednu pjesmu, neka ostane na tom i povucite se i ono, molite u tišini. Mislim da treba napomenuti gdje može u Međugorju biti sveta misa i to je vjerojatno i bitno. Da, naravno. Pa to je vrlo bitno. Ovdje u Međugorju sveta misa može biti samo u crkvi Svetog Jakova ili u kapelici klanjanja ovdje do crkve. Nekad prije, tamo u 80-im, kad su razne skupine svih dijelova svijeta dolazile, pa su uslabili mise na mjestima na kojim to nisu trebali. Recimo na Križevcu, na Brdu. Mislim, znalo se događati, što sada zvuči tako nama grozno i vama vjerujem, da se slavi misa na autobusu. Jel, mi moramo shvatiti da je mjesto gdje sveta misa mora biti dostojna te svete mise. A šta je dostojno svete mise nego jedna crkva ili mjesto koje je posvećeno za tako nešto. Tako da, i Gospa rekla u svojoj poruci, crkve su sveta mjesta u kojima Bog prebiva dan i noć. Tako da, ovdje u Međugorju ne smijemo to raditi ni na Brdu, ni na Križevcu, ni u pansionima, u hotelima, u kućama, po autobusima, ni na kakvim takvim mjestima. To je crkva, to je kapelica klanjanja, majčino selo, sirotište koje je Franislav osnovao i naravno samostan časnih sestara Franjevki koji isto imaju svoju kapelicu.
Ali upravo u tom cilju, zadnjih dvije godine mislim, da je obveza svakog svećenika koji dolazi sa skupinom prijaviti se u informativni ured naš, gdje dobije posebnu iskaznicu koja govori vizualno, dakle, ljudima kad ga vide i u civilu da je on svećenik. Zanimljivo je da upravo za Slovence sada uglavnom govorim, za vrijeme festivala mladih slučajno se desilo da sam bio u župnom uredu u sakristiji, gore sa sestrom i dolazi jedan gospodin Slovenac, govori, ja sam svećenik, trebam samo dogovoriti misu. Sestra govori, oprostite, ali kako ja znam da ste vi svećenik? On je svećenik, znali smo tamo vamo, ali definitivno bez oznake, dakle, ne može biti. I upravo zbog toga, da se ne bi desilo, ne daje Bože, raznorazni i pogrešni i lažni misa i svećenika i toga, treba se držati reda. Tako da bitno je napomenuti svećenicima koji dolaze u Međugorje, da uvijek moraju imati celibat sa njima. Znači, svježi ne smije biti ta, tako da djevojke koje rade u uredu informacija znaju da su oni svećenici i da im mogu izdati onda tu akreditaciju s kojom onda oni mogu i ispovjedati i slati sve te mise, sve ostalo što trebaju da rade. Sada imate i nove ispovjedionice, tako da je to malo lakše. Da. Šta preporučujete kod hodočasnicima kada dolaze u Međugorje? Možda bi bilo bolje da ide u grupi ili možda i za one koji dolaze sa svojim automobilom, mislim bi bilo i ovdje koja preporuka. Da. Pa sigurno doživljaj je snažniji kad dođe grupa i kad u grupi ima svećenik koji predvodi molitvu. Ako uzimaju vodiča, iako mi nemamo vodiča za slovenski jezik, ako govorim već za vas. Dakle, vodič je jedna bitna karika u svemu tome, zato što prenese informaciju, napravi program za grupu, dakle, nema izgubljenog vremena, nema čekanja. Grupa onog trenutka kad je došla, već se kompletan program zna, znaju se govori vidjelaca, znaju se je li vrijeme svete mise, već on to pripremi za određeno govorno područje. Imamo, znači, fiksno svaki dan za njemački, za engleski, za francuski, međutim, one male skupine koje nisu tu svakodnevno, za njih se, znači, mora otići u sakristiju kod sestre i dogovoriti vrijeme za svetu misu, susreti s vidiocima, kateheze ovdje u župi, dakle, sve to. Evo sad imamo recimo svakog utorka i četvrtka u 16 sati svjedočanstvo Jakova i poslije toga župnik ili neko drugi od svećenika, ako župnik je tu, kateheza koja se prenosi, prevodi preko radija, dakle kateheza i svjedočanstvo ide preko, govori se na hrvatskom, na vanjskom oltaru, a to bude prevođeno, znači, preko radija. To je jedna novina koja je došla ove godine i puno je olakšala i rad i organizaciju u cijeloj župi, u cijelom, znači, ovom mjestu, tako da razne jezične skupine nemaju više problema, dovoljno je bitno da imaju svog prevoditelja, on ide u kabinu, prevodi, oni preko radija slušaju. To je jedna novina, dakle, koja svake godine mi vodiči iz iskustva smo to prenijeli župniku, župnik je razmotrio tu situaciju i to je ove godine počelo za 1. svibnja. Tako da, evo, ako Slovenci to ne znaju, znači, to je nešto lijepo. Nema više onog načina da slovenska skupina dođe i traži svećenika samo za svoju grupu. To je malo teže jer svećenici imaju jako puno obaveza i ne mogu svakodnevno udovoljiti svim raznim skupinama. Tako da uvelo se, znači, utorak, četvrtak i subota po potrebi, obično kad dođe jako puno Hrvata koji se ne najave. Šta je još važno? Važno je da se skupine najave da će doći u župu. Znači, na ured informacija poslati ili mail ili nazvati telefonom da se zna, da se očekuje da će doći jedna skupina od 100 ljudi iz tog govornog područja i onda se računa s tim. Dakle, vrlo je bitna ta komunikacija župe, ureda informacija sa hodočasnicima koji dolaze. To onda puno olakšava stvari u samoj organizaciji. Da, recimo, nekad se zna desiti da se neka jezična skupina ne najavi da stižu, pa se misli da nema toliko hodočasnika u Međugorju. Te jezične skupine, na primjer, ajmo reći Italijani ili englesko govorno područje, onda se kaže, ajde idemo
s nekim govorom nećemo na vanjski oltar, nego idemo u veliku žutu dvoranu, međutim, odjednom se pojavi puno više ljudi nego što mi mislimo da ih je trenutno u Međugorju. Tako da zbog tih nekih tehničkih problema, zbog tih nekih problema praktične prirode je bitno da se najave. A za Slovenci i Hrvati, to su, i naravno, kao što Miki kaže, vodočasnici svih ovih okolnih zemalja, oni osjećaju Međugorje kao svoje. Kao što mi osjećamo njih kao dio Međugorja. To je uvijek tako bilo i tako će uvijek i ostati. Tako da za njih, kada oni dolaze, bitno je održati taj jedan osnovni nivo, a to je znači da se na brdima pokuša zadržati ta tišina koliko je god moguće. I bitno je da se, ono kao što Gospod kaže, ne smijemo misliti samo na sebe, nego moramo misliti na svog bližnjega. I onda kad smo na brdu, na Križevcu, negdje oko mis, oko crkve, molimo, i naravno da je to najbolje što možemo učiniti, moliti, ali isto moramo i u molitvi misliti na ljude oko sebe. I bitno je isto i pripremiti se za to hodočašće. Hodočašće je hodnja s Bogom, tako da treba se malo pripremiti i doći tu. Iako mi poznajemo hodočašće koji su došli tu na par sati, a i to im je promijenilo život. Čak i par sati u Međugorje može promijeniti čitav život, tako da. Da, bilo je ono pitanje, znači da li da ljudi dođu organizirani sa skupinama i kad neko dođe automobilom sa obitelji, i to je prekrasno kad dođu obitelji, ali upravo ova činjenica, dakle da mi imamo najavljene skupine i znamo na uredu informacije, obično se zna kakav oni imaju program, te male skupine, ti ljudi se mogu pridružiti svom govornom području, tako da to zna biti jedna iznenađujuća lijepa okolnost gdje znači ljudi nisu samci, to nisu izgubljeni, nego da pače imaju već pripremljen program. Pa je da, nisu izolirani, ne osjećaju se nekako izolirano. Dobra, jedna i druga strana, da. Međutim, evo da se zna, da poboljšamo organizaciju, pozivamo sve organizatore hodočašće da budu u komunikaciji s uredom informacija, da najave svoje dolaske. Evo, mi, naravno, niko nije obavezan uzeti lokalnog vodiča, ali sa uredom informacija bi trebali svi imati znači dogovor i da najave svoju skupinu da će doći. To je... Možda bi bilo dobro da kažem gdje vas, gdje vas ured stoji, gdje može gledalci da vas nađu, a imate i ove monitor table gdje može pročitati gospodinu poruku i obavesti. Da, evo, što se tiče nas konkretno kao vodiča, postoji više načina komunikacije. Postoji način komunikacije preko informativnog ureda, dakle u samom svetištu ovdje. Zatim imate mogućnost korištenja naše web stranice gdje imamo taj popis svih vodiča po jezičnim skupinama i po nekoliko informacija o svakom vodiču. Medjugorjeguides.com, to je osnovna stranica na kojoj imaju linkovi još na nekoliko stranica osnovnih. Nakon toga, dakle, kad odete na tu stranicu, možete uvijek osobno kontaktirati nekoga od vodiča ili jednostavno po dolasku u Međugorje možete se javiti u informativni ured ponovno i stupiti u kontakt. Ja osobno mislim, stvarno nakon 20 godina iskustva rada u Međugorju s hodočasnicima, da je potrebno da hodočasnici dobiju osnovne informacije na samom početku kako bi kasnije mogli uživati u istinu hodočašću bez nekakvih velikih nepoznanica. Jer to su vrlo jednostavne osnovne informacije, međutim, ako niste pripremljeni dati te informacije, ljudima možemo izazvati zbunjenost i u konačnici da budu čak i izgubljeni u tom smislu. Zato je dobro uvijek imati dobru informaciju, pravovremenu informaciju i ne gubiti vrijeme na nepotrebne stvari. U tom smislu. Ja mislim da, što ste kazali, da dosta ljudi ne zna za ove informacije, dolazi i nisu poučeni. Mislim da je tome najveći problem. Da. Zato pozivamo sve organizatore hodočašća iz Slovenije, iz Hrvatske koji dolaze tu u Međugorju. Mi ćemo vama dati našu e-mail adresu, vi ćete na nas objaviti tamo, da ako dolaze ovamo i žele vodiča, mnogi od naših članova će to obaviti volonterski, gratis, samo da ti hodočasnici koji dolaze ovamo, da dobiju tu osnovnu informaciju. Informaciju kao što je, informacije koje su vrlo bitne, recimo kao što je da se Gospod još uvijek te ukazuje.
mnogi od Slovenaca i Hrvata koji dođu ovdje ne znaju tu osnovnu jednu stvar, a to je da je Gospa tu još uvijek prisutna. Da svaki dan o njima troma, znači Ivanu, Mariji i Vicki, ona se još uvijek ukazuje. Znači, te nekakve osnovne informacije, možda malo povijesti, šta se danas dešava u Međugorju, mnogi od naših članova će biti spremni da to podijele sa skupinom, tako da onda skupina naravno može i jel, sa svojim svećenikom se mogu penjeti na brdo, mogu na Križovac, ali evo da tu na crkvenom tlu dobiju tu jednu informaciju koja je jel, vrlo bitna za Međugorje. Možda bi vas Gospa Mojica pitao, kako se osjećate kad čujete o Gospino Marijino pjesme, slovenačke? Prekrasna pjesma. Ja sam prije 10 dana bila u Sloveniji i bila sam u Brezi. To je samo kratak posjet, nisam se podijela, nažalost nisam stigla na svetu misu, a sam što prošla kratko. I znate šta, uvijek moj mama iz Slovenije, tata je tu iz Hercegovine, oni se sreli u Njemačkoj, vjenčali su u Sloveniji, došli tu. Mama moja kaže da je svaki dan dok se Gospa nije počela kazijeti u Međugorju, ona sanjala o tome da se vrati u Sloveniju. Ne sama, nego da ćemo jednog dana cijelo prijatelj biti živjeti u Sloveniji. A onda kad se Gospa počela kazijeti u Međugorju, da je tada shvatila da je to u stvari bio Božji plan. Da je ona tu. I od tada, kaže, od tog prvog dana Gospa mi kazuje, još nikad nije razmišljala o povratku u Sloveniju da bi cijela obitelj sišla gore živjeti. Ja osjećam tu nekakvu posebnu povezanost. Meni je uvijek vrlo drago čuti slovenski jezik i ići u Sloveniju, posjetiti svoju rodbinu i Brez je, to je, jeli, Gospa, Marija pomaga i Kraljica mira, jeli, to je sve naša Gospa, tako da to je posebna veza za mene osobno. Mislim da sve ostale, koliko pa imate ovih vodiča u registriranih, mislim da svi skupa za koje jezike i tako nam. Da, imamo 100 vodiča, otprilike, neki ljudi još nisu riješili kompletno svoj status, ali otprilike to je brojka, najviše za englesko govorno područje. Ove godine su još novih 24 vodiča. Ima još, znači, tih jezika koje ne pokrivamo, evo, slovenski bi bio jedan od, nikad ne znam, ili možda neko ko je Slovenac i ko živi u Bosni i Hercegovini jednog dana dođe i kaže ja želim biti vodič u Međugorju ili već neko ko želi učiti jezika, ali Slovenci većinom razume hrvatski, ja se nadam. Bar bi se tako čini tako da mogu, znači, i vodiči koji rade bilo koje drugo govorno područje mogu raditi za Hrvate, ali znači imamo i za ruski, i za Litvu, i za češki, i za slovački, i za njemački, i za francuski, dakle, pokrivamo... Da, španjolski, portugalski... 10 govornih područja, na pravi način, a onda, znači, imamo neke ljude koji dođu pa nam pomažu i tako. Onda iz društva vodiča iznjedrilo prevoditelje, simultane prevoditelje, jedan od njih je i Miki, znači... Za večernji program, ali za sve seminari, za sve govore. Isto je bitno, ja vjerujem da vaši gledatelji svi znaju da svaku večer na internetu mogu pratiti sve što se dešava ili u crkvi Svetog Jakova ili na vanjskom oltaru, tako da većina gledatelja je vidjela da tamo postoji meni gdje mogu birati jezike, tako da ono koga čuju recimo da prevodi na engleski ili na njemački ili na italijanski, svi ti ljudi, većina njih su članovi društva vodiča. Je bi još napomenuo i našim gledateljima da može Radio Mir Međugorje slušati u kabelskom sustavu po čitavoj Sloveniji, ali problem preko interneta ćemo sa vašim gospodinom Stipetem možda riješiti, zato što ima poteškoća, možda će, ako Bog da, dobiti svoj link i tako ćemo možete i sa slikom ovo pratiti, sve staviti da je u na RKC gdje je vlasnik biskupska konferencija Slovenije, ako Bog da, ćemo se pomoći. Sigurno. Možda bi za sve troje ovo pitanje postavio, da li postoji razlika među prvih hodočasnika prije 30 godina i današnjimi hodočasnici? Ja se se sjećam zato što 25 godina pripremam ove emisije u Međugorju i se sjetim baš kad sam ovdje, kad prolazim
stazom gdje je bio nekda rasla loza i a sad može i ljudi da se pomolio i tako. Da. Ja se uvijek s nostalgijom sjećam tih vremena, dakle tih prvih hodočasnika koji su dolazili i u naše obitelji i tražili su tako smještaj, tako da ljudi su tada imali seljačke kuće, onako možda je netko imao jednu ili dvije sobe više nego što je trebalo za djecu koja su živjela ovdje i ondje, pa su počeli polako davati hodočasnicima mjesto. Neki su se znali povući iz tih soba da bi ustupili mjesto hodočasniku. Tu se stvorila nevjerojatna prijateljstva koja je danas traju i to je povezalo župu sa onima koji su dolazili. Uvijek će ostati ta nevjerojatna stvar koja je za mene čudesna, znači ti prvi hodočasnici koji su doživljavali Međugorje, koji su bili prvi koji su nosili u svijet poruku iz Međugorja, tada mediji nisu baš bili skloni Međugorju, da pače, ono, sve se nekako negativno nosilo. Dakle, to su bili ti prvi svjedoci, apostoli mira, Gospin, koji su ali doživjeli ovdje zajedno s nama. Dakle, mi smo bili cijela župa, svi župljani, svi ljudi iz okolnih mjesta su bili toliko uključeni u taj apostolat i živjeli zajedno. Ti hodočasnici su znala s nama sad duvan ili brat za berbu grožja, pomagati, raditi i navečer svi na večernju misu. To su prekrasne iskustva. Dakle, danas je to naravno sve drukčije, danas na ovoliki broj hodočasnika bi bilo nemoguće da postoji uopće jedan takav odnos, ali se lijepo sjetiti tih vremena. Danas ja bi pa i hodočasnike podijelila u nekoliko kategorija, možda nije u redu reći kategorija, ali evo, dakle, ljudi koji dođu ovdje i traže izvrsne hotele, pa se i tako onda napravila, dođu oni koji baš žele se vratiti u takve obitelji, da prožive to iskustvo, ali oni to žele zato što su čuli od nekoga kako je to lijepo, ili mi vodiči, nekad oni nas pitaju kako su izgledali ti početci, onda kad im prenesemo to iskustvo, a to bi bilo lijepo. Može li se naći neka obitelj koja ima samo dvije sobe na raspolaganju, pa bi oni željeli na jedan takav način proživiti 5 dana u Međugorju. Ili ovi koji dođu, pa imamo i koji dođu na jedan dan da samo vide, ljudi nemaju vremena. Znači, mi poštivamo sve te oblike, međutim, svjesni smo da postoje razlike i kad pristupamo, dakle, uvijek moramo biti svjesni činjenice, neko želi jednu površnu informaciju o Međugorju, čisto onako da, eto, kaže, bio sam tu, ili neko stvarno želi ono, doživjeti Međugorje izbliza osobno, u osobnoj molitvi. Dakle, to je za mene ta razlika danas i nekada. Danas ljudi jako puno, znači, snimaju detalje, znači, svaki ima mobitel, pa onda... A nekad je to bio samo taj doživljaj. Ono što je srce oko vidjelo, uho čulo i srce prihvatilo. Evo, to je ta razlika. Možda danas ljudi žele, kažu, želimo što više vidjeti, što više informacija prikupiti, pa kad ja dođem kući, ja ću onda sjest, vidjeti šta sam to sve snimio, pa ću prisabrati. Ja mislim da tu ima malo greške, da u Međugorju treba tražiti te trenutke osobne molitve, jer je ovo doista posebno mjesto, jedna oaza koju je Gospa darovala nama, koju moramo čuvati, koju ljudi, evo, ja bih ih na ovaj način pozvala da iskoriste, znači kao mjesto gdje ne bi trebali propustiti taj trenutak susreta sa sobom, da na neki način suoče se sa onim kako ja živim, da li sam zadovoljan i sretan, evo ovih dana smo svi nadahnuti festivalom, predavanjem, katehezom Frante Vučkovića, prekrasne, dakle, da li sam ja sretan i zadovoljan s onim kako živim svoju svakodnevnicu, da li je meni moj život toliko dragocijen da ja, da sam ja toga svjesna, želim li ovako nastaviti ili nešto treba mijenjati. Dakle, taj trenutak zaustavljanja je vrlo bitan i mi vodiči se trudimo da hodočasnik to dobije u Međugorju. Znači, trenutke osobne molitve, pogotovo na podru. Zato ono prije što smo govorili kako treba gore čuvati mir, da bi ljudi mogli tu ostati pola sata u osobnoj molitvi. A imamo i one koji žure, pa da bi vidjeli još i Kravicu i Mostar, što je sve sasvim lijepo i dobro, ali ono, hodočašće ne bi se trebalo pretvoriti u jednu trku, niti li u jednu usputnu destinaciju. Iako smo svjesni da oni koji su puno puta dolazili kao na usputno mjesto, ponovo se vratili da bi ga doživjeli izbliza. Pa evo, ja mislim da... Drago mi je da ste to tako lijepo razložili. Pa evo, ja
meni je bilo 9 godina kad su počela ukazanja, 5. dan sam bio na vrtu gore i sjećam se, to meni je ostalo onako upečatljivo kako su ljudi iz okolnih župa išli na konkretno mjesto gdje se gospa ukazala, svaki htio uzeti malo zemlje i to. Sjeća se kao da sam završio, bila rupa ovako, duboka, ljudi su rukama iskopali, dakle noseći jedno predivno iskustvo. Međutim, govoreći o vodočasnicima u samim početcima i danas, istina, postoji normalno pomak, razlika je, puno se toga izgradilo i Bogu hvala da ima sve ove mogućnosti, jer recimo festival mladih koji je bio, bilo bi nemoguće održati u ovom obimu da nema ovih svih popratnih sadržaja. Međutim, ono što ja osobno primijetim, a na tu temu sam i imao diplomski biti na fakultetu komunikologije, istraživao sam taj odnos hodočasnika i nas vodiča u Međugorju, pa sam jednu stvar onako primijetio. Komunikologija tvrdi kako postoje dvije vrste komunikacije, to je verbalna i neverbalna komunikacija. I dobar smo uzorak imali ovdje u Međugorju hodočasnika koji redovito dolaze, oni koji su prvi put, oni koji su visoko obrazovani, manje obrazovani, stariji, mlađi, bolesni, zdravi, tako imali smo super jedan reprezentativan uzorak. I ono cijelo vrijeme kroz sve te odgovore na njihova pitanja o njihovom iskustvu i tako dalje su mene osobno navele na zaključak da ta podjela na verbalnu i neverbalnu komunikaciju ne pije vode. Fali još jedna treća dimenzija, možemo je nazvati duhovna komunikacija, možemo nazvati kako hoćemo. Nema još službeno, dakle, sigurno naziva u znanosti za to, ali u Međugorju definitivno postoji ta jedna posebna razina gdje ti uopće ne trebaš gledati osobu, ne trebaš uopće čuti osobu kako govori, ali osjećaš da nešto postoji između vas, da ste tu, da ste ujedinjeni. I to je ta duhovna razina koja se ne može riječima prenijeti. Zato ja uvijek kažem, svjedočanstvo Međugorja treba biti osobni život. Živjeti gospodine poruke, a to se Bogu hvala danas i uvijek se moglo, dakle svugdje gdje se nalazimo, živjeti gospodine poruke i na taj način stvarati u svom osobnom okružju, u svojoj obitelji, stvarati ono što podrazumijevamo pod riječem Međugorje. Jer moje osobno iskustvo Međugorja, malo će osobno zvučati, dakle, se desilo tek 1991. godine u Italiji. Među Italijanima koji su živjeli gospodine poruke. To malo možda zvuči čudno, dakle, kao teenager, kao momak, ono, imao sam stotinu nekakvih planova razmišljao, međutim, kad sam došao u Italiju 1991. godine, ono, pobjegao iz INA, u biti morao sam napustiti, bio sam neki 3-4 mjeseca tamo, ljudi koji nisu bili u Međugorju, nikad, ali su živjeli gospodine poruke. To je jedno iskustvo koje ja nikad ne mogu zaboraviti i što mojca kaže, što je njezina majka osjetila 1981. da je tu gdje ona pripada, ja sam tada osjetio da pripadam ovdje i da ću se vratiti u Međugorje, što mi je u konačnici potvrdio i pokojni fra Slavko kad smo se sreli kod Jakova tamo u Azoli, da, u jednom priliku, onda on rekao, evo moji svjedoka. Nakon tamo šta on misli pod ovim što je moji svjedoka, šta li, kad se sve to izdogađalo nekako, znate, ljudi govore o slučajnosti. Ja osobno ne vjerujem u slučajnost, mislim da sve ima i tekako smisla što se događa u životu. Drago mi je da ste ispričali nama ovo sve često. Znate, kad se postalo to pitanje, mene samo što se nisam počela smijati, zato što je to tolika razlika između hodočasnika prvih dana i danas, ne toliko da su oni toliko različiti, nego toliko je različito Međugorje. Sada ovako nekako gledano izvana, ono, kad kažemo 81. mislim, uopće nije bilo tekuće vode, jel? Nekakvi mali WC i vani, to je bilo, to je tako među, jak sad kad kažem hodočasnicu da tada nije bilo tekuće vode, onako oni stanu i ne mogu da vjeruju, toliko je, znači, ta nekakva promjena. Ali ono što je bitno, da jedan hodočasnik ili čak i turist, ako dolazi u Međugorje po prvi puta, nazva sebe turistom, a mi se molimo da on postane hodočasnik, a da on postane svjestan da Međugorje nije ono što će on prvo vidjeti u Međugorju, a to su sve one suvenirnice, svi restorani, sve trgovine. Jer mnogo ljudi koji nemaju razvijenu nekakvu duhovnost Međugorja, to je prvo što im upadne u oči. I onda se vrate tamo u svoja mjesta gdje žive i kažu, joj, znate šta, ma to u Međugorju, ma to je tako komercijalizirano, ma mislim, ja nemam pojma šta ljudi dole nalaze. Bitno je u Međugorju vidjeti ono što ja kažem iza one žive ograde ispred crkve Svetog Jakova. Znači, treba ući na to crkveno tlo.
treba otići u crkvu, treba biti na brdima, na brdu kazni na Križevcu. Treba staviti te svedenice restorane iza. Oni su nešto popratni sadržaj. Oni su ono što mi moramo imati da taj hodočasnik ne bi bio gladan, žedan, da bi mogla donijeti jedan suveren iz Međugorja, ali oni nisu prvi na popisu. Znači, na popisu je prvi Isus, jer je Gospa to rekla, sam došla da vas dovedem svome sinu, Gospa, i onda naravno poslije toga ide sve ostalo. Tako da je bitno da ti ljudi koji dolaze, da ne traže ispriku u tome, ja u Međugorju je toliko trgovina, tolike su im kuće, to je samo novac, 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 to je isprika za te ljudi koji to govore, da se ovamo više ne vrate ili da ne prihvate duhovnost Međugorja. Međugorje nije to. Međugorje to mora imati da bi bilo ovo što jeste sada, znači mjesto koje je Gospa odabrala. A ona zna zašto. Ona ga je odabrala, ona je tu još uvijek prisutna 33 godine iz dana u dan. I to je ono čega mi svi moramo biti svjesni, zbog čega mi moramo u svakom trenutku biti zahvalni dragom Bogu da nam je dao takav dar. Lijepo da ste to kazali, zato dosta puta i hodočasnik i ne znaju pošto ide u Međugorje. Sada bi bilo, vjerojatno treba i napomenuti koje seminare se pripremate. Mislim, se pripremaju u Međugorje, možda će ljudi doći, a nema i pravih informacija. Da, početkom 3. mjeseca ima seminar za organizatore hodočaša. Dakle, to je vrlo važan seminar za sve hodočasnike, na kojem se dobivaju sve informacije o onome što će se događati, što se događalo u prošloj godini, što će se događati u tekućoj godini, što je vrlo bitno, i tu se zajedno sa hodočasnicima razmjenjuju iskustva, vide se problemi, suočavamo se sa istinom u Međugorju. Dakle, Međugorje ima svoj hod, ono je danas naraslo, više nije malo selo, ono je jedno veće mjesto koje dobiva razne sadržaje, ne znam koliko smo mi svi svjesni i koliko budno pazimo nad ovim mjestom, nad ovom, kako sam malo prije rekla, oazom mira. Dakle, tu se ljudi susreću i sa nekim poteškoćama. Da bi mi bili svjesni tih poteškoća, mi koji živimo ovdje, mi moramo čuti šta ljudi koji odu iz Međugorja ponesu, kakve dojmovi. I ovo je vrlo bitno pitanje za sve nas. Dakle, teško je sačuvati to mjesto da bude ono što bi trebalo biti. Dakle, to svatko osobno ima svoju viziju šta on osobno treba ili želi, i ukupan dojam hodočasnika je to što jest. Da bi mi posvijestili i ljudima ovdje i sami sebi i onima koji dolaze i koji se ponovo vraćaju, da se ne bi razočarali, dakle, mi moramo čuvati ovo mjesto. Dakle, mi moramo ukazivati, odnosno dobro je da nam se ukazuje na nešto što ne ostavlja lijep dojam. Dakle, taj seminar u 3. mjesecu gdje ima jako puno molitve i razmjene iskustava. Onda ima seminar za svećenike početkom 7. mjeseca, pa seminar za bračne parove odmah iza toga. Festival mladih koji je prekrasan, pozivamo sve mlade da se pridruže koliko mogu. Evo, ja ne znam, do sad, dok je Fraslavko bio živ, on je trudio se da mladi dobiju mjesto u župi, po jeftinijoj cijeni. Danas su agencije preuzele nekako te poslove, to se sve rješava na neke druge načine, ali može se naći način i za mlade koji nemaju novaca biti ovdje tjedan dana. Bilo bi lijepo da se nešto organizira, pa možda ne da borave ovdje baš blizu crkve, ali negdje malo dalje po nekoj povoljnijoj cijeni, da sudjeluju ukoliko ljudi misle da je problem doći u Međugorje i boraviti u tjedan dana i znači imati novaca za to. Možda bi se moglo poraditi i na tome. Što još imamo na seminar? Seminar za medicinsko, za doktore, da, za liječnike. Za liječnike, tako da, i to je vrlo bitno. I u Domu Spas, Kući mira, koja isto pripada jel, župi, imamo te seminare posta molitve i šutnje, koji su nakon nekako više osobna, nekakva duhovna obnova sa svećenicima ovdje iz Međugorja. Ja bi ovdje sad, obzirom da smo u župi Međugorje, da je Mojica spomenula kako ljudi sa vana kad dođu, prvo ono što vide, to su normalno veće kuće, ne znam, ljepota svega toga, i kao ono sve, novac i slično. Međutim, mene osobno što mi je tako dirnulo i podsjetilo opet na one prve dane, a što je cijelo vrijeme živio, međutim to ću pojasniti, je da je, činim se, prošle godine organizirano hodočašće za hodočasnike iz istočno-europskih zemalja. Bilo je, činim se,
5000, ako se ne varam, 3-4-5 dana, više ne znam ni koliko točno, bili su smješteni na punom pansionu, potpuno gratis u Međugorju. I ono što je posebno stvarno mene osobno dotaklo je da ti ljudi koji su bili na potpunosti gratis, dakle počašćeni od župljana Međugorja, od ovih kuće vlasnika i tako dalje, ne da su bili počašćeni u smislu da su tu mogli boraviti, da su mogli jesti, piti i tako dalje, ja ne znam šta ljudi nisu izmišljali da im ugode. To je jedno takvo lijepo iskustvo bilo, znate, i onda koliko puno u tajnosti. Znate, kaže, kad nek ne gleda lijevica što radi desnica ili slično, kako već ima ona izreka, ja osobno znam, poznajem puno ljudi koji su iz župe, iz Međugorja, koji rade tu, koji itekako humanitarno djeluju, ali ne pričaju o tome. Znate, sad, kad bi išli pričati o tome, onda to ne bi bilo to. I upravo s toga kažem, nemojte ljudi na prvu donositi bilo kakve zaključke, zagrebite malo ispod površine. Pa ćete vidjeti toliko prelijepih stvari. Nažalost, evo opet se vraćam na svoje nekakvo obrazovanje, kažu novinarstvo da je samo loša vijest vijest. Dakle, ne može se, druga vijest se ne može prodati u medijima, ovim takozvanim mainstream, kako ih zovu. Ja nešto sam razmišljao o tome koje je drugo ime za evanđelje. Je dobra vijest. Dakle, ono što, nažalost, veliki broj medija danas u svijetu čini, nastoje širiti umjesto dobre vijesti na koju nas poziva Isus, Gospa, šire samo loše vijesti. Onda stvaraju privid kao da je stvarno sve tako loše, a nije. Osobno mislim da puno, puno više dobra ima. Evo, Gospa na posljednjoj poruci preko Mirjane Vidjelice, Gospa kaže, iako vam sad izgleda nemoguće, dobro će pobijediti. Predivno mi je to jedna, ona je stvarno jaka poruka, i isplati se biti dobar. Bez obzira, neki dan smo razgovarali, jedan momak mi je kazao kako je majka Tereza jednu molitvu imala, pa ako te, ne znam, pljuju galame na tebe, opet ti budi dobar. Pa ako te, opet ti budi dobar. Pa ako te razabnu, pa opet ti budi dobar. Dakle, isplati se biti dobar. U tom smislu mislim da upravo poruka Međugorja, mir, ono govori o tom. To ste dobro kazali, ako smijem bi vam ja dao jedan predlog, možda bi pripremili ovaj seminar za novinare, pa i možda malo pučili za svojih. Mislim da bi itekako to bilo bitno. Evo, u tom smislu, sam radio postaja mir Međugorje. To je čudo. Mislim, sam način na koji je započeto sve to, način na koji djeluje, ne može se ljudski gledano, to se ne može objasniti na koji način uopće opstaje jedna takva radiopostaja, ali pogledajte slušanost i pokrivenost te radiopostaje koja je ni uopće sukladna ulaganjima, recimo, da, koja postoji. Tako da. Što se tiče radiopostaje Mir Međugorje, možda i vi ne znate, ako imate Svete mise, Krunicu i duhovni program, tada je slušanost u kabelskom sustavu blizu nacionalnog radija Slovenije. Tako ljudi to traže, ali treba da im, zato što jedni su bolesni, drugi su okrenuti. Ali vidite u čemu je problem. Dakle, tu informaciju o gledanosti nikad nećete čuti na službenoj televiziji, ni Slovenije, ni Hrvatske, ni dakle, mediji koji dominiraju, pod navodnim znacima u tom, ne znam, medijskom prostoru, ne govore o tome. I upravo na taj se način i kreira to javno mišljenje, gdje se ljudima naturaju razne, ja bi se usudio kazati, gluposti, predstavlja se nešto kao normalno što nije i tako dalje, a one stvarne vrijednosti se ne zastupaju. A opet kažem, zagrebite ispod površine, a to vaše informacije, dakle, radno. Ima Gospa svoje medije. Da, Gospa ima svoje načine kako će sigurno to prijeti svako. Kada ljudi dolaze kod kuće, imaju možnost da prate vijesti sa Međugorja, a imaju informacije, ali bitno je da imaju, ostaje ovaj stik, ne samo da odlaze pa se će se jedno vrijeme zaboraviti, svaki dan se sjetiš ako imaš, jesi uzmeš vrijeme, zato za Boga treba da uzmemo vrijeme. Da. Čujte, ovo moram još podijeliti, kad smo bili sad u Biogradu, jedan svećenik prelijepo je, svako jutro smo bili na misi, on je kazao što je najveća ljepota, jedna od najvećih ljepota naše crkve, naše vjere. I kaže, ti možeš doći ti kod hoćeš,
Sloveniju, Hrvatsku, Filipine, Koreju, Libanon, u katoličku crkvu, ti si doma. To je istina. I ti si doma, kaže, ti nigde nisi stranac i to je jedna ljepota naše vjere. Možda bih vas pitao šta vama znači krunica, klanjene, sveta misa, možda svema trima? Da. Evo, Gospodine, se početka pozvali na molitvu krunice. Meni osobno, to je najdraža molitva, znači osim svete mise i klanjanja. Znači, u svakodnevnom životu je to jedna molitva koju osobno doživljavam najsnažnije i to meni nikada nije ponavljanje zdravo Mario, da pače. To je svaki put onaj pozdrav Mariji koju zahvaljujem za sve ono što nam je dala u životu, za ovaj poziv koji nam je uputila ovdje na poseban način, jer prije, ajde, kad se vas pokazala, bila sam mlada, znači ne mogu govoriti o tom vremenu, ali taj put koji sam izabrala i na neki način na koji nas je ona pozvala, dala mi je mnogo spoznaje da mogu vidjeti uopće svoj život i uopće život ljudi na ovaj način, znači to svjetlo koje je unijela u moj život i naravno molitvom, ja znam da ona nas čuva, prati, ta me molitva daje. Pa evo, podijelio bi isto ovo što je rekla kolegica Jela, teško je opisati, kažem, riječima taj osjećaj, recimo kad dođete, evo, dolazim iz jednog mjesta blizu Međugorja gdje subotom ima puno kafića, mladi izlaze, mislim, ono, svijeta ono gleda najvnimaj kao nešto lijepo i to, međutim, kad dođete ovdje, atmosferu koju Bog i Gospa stvaraju, dođete na klanjanje u 10 navečer subotom i tu provedete sat vremena u molitvi, stvarno se osjećate kao u raju. I onda dođete u stvarnost ovoga svijeta, vjerujte mi da imam osjećaj da sam u Sodomu i Gomoru došao u odnosu na onu ljepotu raja, toliko je ta razlika prisutna. I evo, mislim da je zadatak svi u nas u biti poslanje da pokušamo što je god moguće više to živjeti. Gospa kaže, sveta misa ne samo nedjeljom. Dakle, ako ćemo raspravljati o nedjeljom, na temu o čemu pričati, dakle, nedjelja mora biti prisutna i barem koliko god još možemo, krunicu svaki dan. Što vidjelica Mirjana kaže, onaj tko nije molio sve tri krunice svaki dan, teško je reći, oče, ja ću moliti svaki dan. Polako. Gospa nije pitala sve tri tijela Gospine krunice svaki dan odjedno, nego je počela sa 7 mačenaša, pa malo, ono, na neki način imam osjećaj da su mi tu kao ona mala djeca koja se uče najprije pucati, pa hodati, pa onda malo trčati i tako dalje. U biti, mislim da je bitno ostati dosljedan u svemu tomu i zaljubiti se u molitvu i stvarno molitva. Jedino vrijeme što je Frajozo često ponavljao pred učasnicima, kad dođete na kraj života i kad se okrenete unatrag, vidjet ćete da je jedino vrijeme koje niste uzalud protratirano potrošili je bilo vrijeme kad ste molili. Posebno kad ste molili zajednički u obitelju. To je dakle, mislim da je to hrana bez koje ne možemo živjeti. Da nam postane molitva sreća. Da. Ja dolazim iz istog mjesta kao Miki tu iz Četka blizu Međugorje. Moja mama, kad je Međugorje počelo, zanimljivo je da je drugi dan kazanja, kad su mi saznali za kazanje, mi smo tamo prolazili za Sloveniju. Tako da ja nisam bila na peti dan kao Miki ili treći dan kao Jel, ja sam bila u Sloveniji. ali mi kad smo se vratili u Sloveniji, onda je mama počela svaki dan ići u Međugorje. Ja sam imala tada 9 godina u Međugorju, svaki dan u Međugorju, ali ja sam morala ići s njom i pješke, jer smo stali 6 km hodati. I onda 3 sata sjediš u crkvi, krunica, misa, klanjanje. Meni su svijetli trenuci bili kad bi se neko od stranaca, onako nešto malo stranac tada bilo, pa bi se krenuli, pa bi mi dali bombonicu neku, ja bi super. Ali bez obzira što tada, jer dijete je dijete ipak, jel, ne može dijete shvatiti još ni duhom, ni srcem, ni umom šta se tu dešava, ali je to ostavilo traga. Ostavilo je traga i to što, sve što je činila moja mama, gledajući nju, gledajući koliko je ta misa i klanjanja i krunica daju snage u životu, koliko
joj nju vode u životu, onda jednostavno shvatiš da je to jedini ispravni put. I onda isto tako moram reći da je vrlo bitno, znači, biti primjer drugim oko sebe. Tako i danas ja imam svoju djecu i znam koliko je bitno da oni u meni vide to, da imaju taj uzor, da onda sutra i oni nastave s tim, na tom putu, znači molitva, krunice, misa, kao što Miki kaže. Znate, danas imali smo svećenik od Franceta za koji je rekao, ako ne idete nedjeljom na misu, niste katolici. Budimo realni, jer nedjeljna misa je nešto što se mora. A onda, naravno, ako možete preko tjedna, još koji put, još bolje. Tako da, ja učim danas svoju djecu da se nedjeljna misa ne smije propustiti. Učim ih da moramo moliti u obitelji, ali da isto tako je bitno imati osobnu molitvu. I učim ih dovesti na klanjanje, da znaju da je to. Mislim da je danas svi mi, ja sjećam kad sam bila dijete, da mi svi propuštamo jedan bitan moment, reći svoje djeci, pokazati svoje djeci, da je u presvetom otanskom sakramentu toj hosti živi naš Bog koji nas je stvorio, koji nas toliko ljubi dobro na križu i koji nas toliko ljubi da je odlučio da ostane s nama do kraja vremena. Mislim, to bitno je to, samo prenijeti svome djetetu, a onda kasnije će se sve drugo složiti. Svi gledatelji koji će želite više saznati o župi Čitl, zato smo joj par puta omenili, možete vidjeti, bili smo i sa emisijom Potpoti i u župi Čitlok, pa ćete tamo više saznati. Ja se sjećam kad dolazim u Međugorje, baš nije bilo ne redara, policajca, sve ide ovako sređeno, bolje nego bi bilo stolje i više policajaca. Koji su pa plodovi Međugorja? Ovo pitanje postane svima treba. Znam da nećemo... Trebali bi knjigu napisati. Jednu knjigu, ne to imate vremena za... A teško je sagledati, sigurno. U stvari, nemoguće je da bilo ko od nas sagleda. Znači, mi možemo govoriti svatko o sebi i možemo čuti i radovati se kad nam drugi pričaju o svojim iskustvima. Ali ja bih, evo, sa ovim svojim odgovorom malo se vratila na ono pitanje od malo prije. Dakle, koji su plodovi Međugorja za mene, ako govorimo o molitvi, ako govorimo o svom životu. Dakle, nešto što je darovano kao dar, ja to moram njegovati. Ja moram s tim živjeti svaki dan. Kad se čovjek uspava, i to je naravno i ti trenuci kada nemamo volje, kada mi moramo ustrajati i disciplinirati sami sebe, i pa ponekad se i vratiti onako pomalo iz daleka, jer čovjek je slabo biće, krhko biće koje pada, udaljuje se, diže se i vraća se, tako da tu mi sigurno pomaže recimo križni put na Križevac, da promislim o svom životu onako kako živim. Dakle, krunica je ono nešto što mi daje snagu i pomaže, ali isto tako kad dođu i ovakvi trenuci, križni put i ono što je Mojica govorila o svetoj misiji, dakle, ako ja ne discipliniram sebe, da ja dolazim i češće, ponekad to onako vučete život, obaveze, ne znam, nije neka trka, ali ono, ja moram paziti, dakle, na svoje vrijeme, kome ga poklanjam, može me odlučiti ako televizija. Mi moramo bdjeti nad našom djecom, koliko posvećuju vremena televiziji, internetu i stalno ukazivati na bitno, na bitno. I tek onda se vide plodovi. Dakle, plodovi su nam darovani sjemenu, pa ih moramo gajiti, dakle, i moramo ih prepoznati. A ono što je prepoznatljivo odmah na čovjeku, prije smo o tome već govorili, dakle, ta promjena koja se u njemu događa, ako on zrači mirom, neopterećen, ako njegove čežnje nisu, ne znam, tamo nešto nerealno, nego jednostavno to da se raduje životu, da se raduje svojoj svakodnevnici, da se raduje malim stvarima, evo, to su najbitniji plodovi i mi tek tako možemo prepoznavati i svoga bližnjega i živjeti u miru i praštati i uviđati svoje pogreške. Dakle, to su one osnovne male stvari na koje nas Gospa kroz poruke vodi sve ove godine, na koje evanđelje uči,
Dakle, ništa nedohvatljivo, nedokučivo, sve je tu pred nama. Dakle, na nama je da otvorimo srce i da krenemo u pohod za tim darovima i plodovima koji nam se nude u našem kršćanskom životu. Dakle, Međugorje nudi jedan intenzivan hod. Koliko za one koji ovdje žive, koliko je to dar, može biti opasnost da se čovjek navikne, da se uspava, da se... ne znam da kažem, a ja sam svakako tu, nisam danas sutra ću, ili takve stvari. Dakle, gdje god da jesmo, mi moramo bdjeti nad sobom, evo, to je konstantno padanje i ustajanje, ja bih tako rekla, u našem malom životu. Ja nama kao vodičima ovdje u radu s hodočasnicima, mene osobno je najveća radost vidjeti upravo tu transformaciju hodočasnika od onog dana kada recimo mi susretnemo tog hodočasnika ili skupinu u zračnoj luci, trajektnoj luci ili kad dođu ovdje u Međugorje, nekako su ljudi umorni, žedni su, gladni su, duhovno su u nekoj potrazi i nesigurni i ne znam, masu nekoj drugih pridjeva bi mogao iskoristiti. Kako je bilo lijepo recimo da svaki hodočasnik može osobno sebe vidjeti kad dođe u Međugorje kakav je i onda uspoređivati promjenu iz dana u dan. I onda kad dolazi na kraj hodočašća, kad ljudi plaču, kad ne žele ići odavde, ja ne mogu nikako se oteti dojmu tih, kažem, kad bi govorili iskustva naša kao vodiča s hodočasnicima, mislim da bi nam trebalo jedno 23 emisije ovako da sve to prenesemo, ali samo nas troje. Plus, kad bi ostali kolege došli, onda bi mogli tri godine emisija rad na tu temu. Recimo, prije 2-3 mjeseca dolazi gospodin koji je vijetnamski veteran, 80 i nešto godina, tu je sam došao u sklopu grupe, ali dan kasnije, i odlazi sam, tako mu se potrefla avio karta. I zadnje večer, kao posljednja nekva večera, tako to mi nazivamo, kroz skupe se hodočasnici zajedno budu malo razgovarali i tako iskustva prenose. I čovjek se ustaje sa 80 i nešto godina i poput Šimura iz ovoga hrama, ustaje se i govori, dragi moji prijatelji, sada već jesmo prijatelji, kaže, ja se sad vraćam u Ameriku. Ovo je najljepši tjedan dana u mom životu. Ja kad dođem u Ameriku, ja sam spreman umriti. Bože, zove me, meni ništa drugo ne treba. Dakle, ja sam doživio to. Ili kad vidite, moje prvo osobno iskustvo, recimo svećenika kojeg sam vodio 93. godine, kada nisam imao nikog iskustva, bilo mi je žal tih hodočasnika, nisam im pružio informaciju i to, koji do 97. govori da je tada bio kao hodočasnik nevjernik na tom hodočašću i da je to hodočašće njemu promijenilo život. Ne samo da se obratio, nego da je na kraju hodočašća primio poziv u svećenstvo. Jedan od naših svećenika, Fredanko, vodio jednu evidenciju, koliko imamo zvanja zahvaljujući Međugorju. I onda kad vidite da tisuće, možemo već kazati, ja mislim da su oko 1000 već imali registrirani svećenika, časnih sestara i tako dalje, koji tvrde da su doživjeli poziv ovdje u Međugorju. Onda recimo, ono što mene osobno posebno veseli ovih dana, recimo je da u našem ovdje maloj općini Brotnjo, Čitluk, dakle Međugorje i sva okolna mjesta, ove godine imamo 4 mladomisnika. Prošle godine 2, naredne godine još 2 imamo, ove godine 8 maka ulazi u sjemenište, mislim, tu su plodovi, tako su vidljivi, tako jaki i snažni, molitvene skupine cijelom svijetu, evo, putovali smo, gdje god odete, bilo koji dio zemaljske kugle, samo kažete Međugorje, ljudima se osmijeh vraća na lice, ljudi se sjećaju tih lijepih uspomena, tako da plodovi su tako vidljivi, samo ih treba prepoznati. Miki ukro, moj misao. ja sam baš sjetila ove godine, sam bila sa svojim kolegicama u Irskoj. I bili smo na sjeveru Irskoj u jednom gradiću i onda su naši prijatelji tamo prikazali jedan film koji je snimila jedna djevojka iz Amerike. Film se zove Queen of Peace, Kraljica mira. I ona je taj film napravila s toliko ljubavi. Da, ja i moje kolekcije koje radimo ovdje već više 15-16 godina smo počeli plakati i rekli ovo što Miki je rekao za Italiju, ja sam sad se obratila u Srednje Irske, a ne u Međugorju. Plodovi Međugorja, ono što mene oduševi svaki put, kad vidim plodove Međugorja u ljudima,
koji nisu u Međugorju, nego žive po cijelom svijetu, ovo što Miki sad rekao. Kad vi odete u Irsku, u Ameriku, ne znam, u Italiju, u Njemačku, i onda kad vi vidite te multiplne skupine, kad vi vidite koliko ti ljudi žive u Međugorje i koliko je Međugorje živo u njima, onda, bez obzira koliko ubijeđeni i uvjereni bili da je Gospod stvarno tu i naravno da jeste tu, ali onda vidite da Međugorje prelazi granice, geografske granice svoje. Da Međugorje stvarno se širi na razini cijelog svijeta i da je prisutno. Znači, u srcu čovjeka je prisutno tamo gdje on živi. I to su za mene nekako najljepši plodovi Međugorja. Naravno, znate šta još? Kad ljudi, kad hodočasnik dođe u Međugorje, većina njih kaže, jo, kako je ovdje divno, ja bi ovdje sada ostao. I dosta njih traži način da ostane to nekakav duže period. Mi koji živimo ovdje, često, kao što Jela kaže, mi zaboravimo koliko smo blagoslovljeni ovdje, ali mi, iako živimo tu, mi isto imamo svi svoje probleme, koliko imaju svi ostali ljudi u cijelom svijetu. I mi imamo kuće, obitelji, križeve ovakve ili onakve. Znači, bez obzira što smo tu, jel, postoji onaj drugi dio koji ima svaki ostali čovjek. Bitno je ostati blizu izvora. Bitno je živjeti poruke. To je najbitnije. Znači, poruke Međugorja su bit Međugorja. Živjeti poruke i kad dođete na hodočašće, vi ste u stvari došli u jednu školu da naučite koje su poruke i onda idete kuće živjeti. To su plodovi Međugorja. Čitati. Da. Uvijek se vraćati i iznova čitati. Dakle, ja uvijek kažem hodočasnicima, inače radim za talijansko govorno područje i radim dosta sa Koreancima, gdje prevoditelj onda s talijanskog jezika prevodi. Miki isto radi i za englesko i za talijansko plus s Koreancima. Ja bih ovdje spomenula tu skupinu koja je po čemu drukčija i posebna. Po načinu kako, oni su inače istočni narodi više skloni žrtvi, asketskim nekim životom žive. Ali me svaki put fascinira to da oni zimi, prvom, drugom mjesecu, tad su najprisutniji u Međugorju, znači kada je u Međugorju jako malo hodočasnika, ali su oni većinom tada prisutni ovdje, oni idu bosi. I oni redovito kod prve postaje križnog puta skidaju svi obuću, tražane vrećice, opakiraju, znalo se dogoditi i kad je snijeg. Dakle, šta te ljude navodi da naprave toliku žrtvu kad je toliko hladno? Mogu razumjeti, mi smo svi imali naviku iskustva hodanja, ali ljeti. A što se to događa, znači tolika spremnost na žrtvu? Zašto, zbog čega? Gospa nas poziva na pokoru, na obraćanje, na molitvu, ali bez jednog žrtvovanja, bez jednog dakle, odricanja, nemoguće je osjetiti ono drugo. Tako da ono, moramo shvatiti te početke, bitne poruke. I ono što uvijek kažem, Međugorje nudi jako puno suvenira raznoraznih. Ja mislim da svako je bio više puta u Međugorju, ima u svojim domovima ono što mu se sviđa, što voli, gospin kip, krunicu, nadam se, na prvo mjesto. Ali nemojte zaboraviti ponijeti knjigu s gospinim porukama. Neka vam to bude nešto što će vas doista svakodnevno hraniti da ostanete povezani s Međugorjem. Ne s Međugorjem, nego s Bogom. Dakle, Gospa nas poučava kako trebamo moliti. Nije ona unijela neke novine, nego svakodnevno nas potiče kako. Kako. Ono što sam prije govorila, svi smo mi slabi, padamo, ali evo, tu nalazimo snagu. Dakle, pročitati gospinu poruku, pročitate evanđelje, to je bitno svaki dan, upravo nas Gospa. I uči pročitajte odluke Svetog pisma. Tako da, ono, mislim da i tu prepoznajemo, dakle, te plodove. Znači, ljudi koji, a oni se pripravljaju. Oni da bi došli u Međugorje, doista preko tih svojih grupa molitvenih koje imaju tamo, oni se pripravljaju za dolazak u Međugorje duhovno i naravno dođe i njih ljudi koji ne vjeruju i dođu da vide samo onako. Međutim, svi sudjeluju. Nevjerojatno način na koji oni sudjeluju i puno vole tišinu, šutnju, često se penju na križevac, samo svećenik najavi koja je postaja. I možda jednu meditativnu rečenicu i ostalo je sve jedna apsolutna tišina, penjanje i osobna muta. To su tako snažni doživljaja, ja ih uopće ne razumijem u biti šta oni neće sada, ali čovjek vidi te plodove, ono što su oni doživjeli. To je ta duhovna dimenzija po da. Mi. Nema potrebe ništa govoriti, nešto treća, ja? Da. Preko Gospe dolazimo ka Isusu. Želio bih
Plodovi Međugorja i napomenuti ovaj festival mladih, mislim da ih neko će 10.000, možda i više. Možda bi koju reč bilo treba da reći, zato što je ovo preko mladih iz svjetstva, kako mi kažemo, sljedeći. Mladima svijet ostaje. Dragi Bog je nadahnuo Fraslav kada počne. Mogli smo vidjeti u filmu koji će nakolo pripremio, dakle, početci festivala. Dakle, to je bio samo jedan slijed događanja u kojem Fraslav, koji je uvijek gorio za mlade, doista imao jedno posebno poslanje i karizmu i da ih privuče i da kad dogovori njima, doista im je znao dati jako puno. Tako da on je uvidio tu situaciju da je potrebno ponuditi nešto više mladima. Pogotovo kad bi oni dolazili, kad bi svećenici dovodili veće skupine mladih, mladi žele iskazati se na svoj drugčiji način. Dakle, ne toliko u formalizmima, oni vole pjevati, oni vole... I on je to, dakle, prepoznao je taj trenutak i 89. je počeo s tim festivalom mladih koji je bio doista nešto... vrlo male mladih bilo na usporedbu danas, jer sve se događalo u šatoru, iako je već bio prvi međunarodni, zato što je već bilo inicijativu, su mu sigurno puno veliku pomoć dale irske skupine sa Fadelijamom, tako da znači prevodilo se na englesko govorno područje i talijansko, njih je isto bilo puno, a mi Hrvati, jer nismo imali nikakve opreme, dakle nije bilo samo možda jedan mikrofon, i onda bi se skupljali na male skupine i za hrvatski jezik, za hrvatske mlade smo prevodili s talijanskog. Mislim, to je, ali realno, jer nas nije bilo tako puno, jel? Oni su bili grupe koje su prevladavale. Počelo se na jedan jednostavan način i došlo se do što je Međugorje, što je festival mladih danas. Da se nisu trudili, sigurno bi se ugasio vremenom. Međutim, Fraslav koji je htio ono, doista usred, pa i kroz ratne godine, nije gasio, znači nije prestao, nije rekao odgodit ćemo. Dakle, svake godine se održao festival na ovaj ili na onaj način i eto, do 2000. znači, on je doživio jedan razvoj, već se održava na vanjskom oltaru, već je tu bilo velikih skupina, i onda poslije rata, poslije 2000. preuzeo Fra Ljubo, pa Fra Danko, sad Fra Marinko. Ali interes mladih je velik, to je interesantno i da se oni vraćaju i onda cijela ta organizacija, cijeli taj entuzijazam koji oni dobiju prenesu drugima i doista oni su, ja mislim, ne DVD-ovi, ne prijenos, pevani prijenosi, ne znam koliko, ali taj entuzijazam koji mladi dobiju tu u molitvi, u pouci koju čuju, oni najviše promoviraju taj fest koji je jedno veliko obogaćenje za njihov život. Vjerovatno treba mlade doživjeti. Da. Ja bih ovako prije svega kazao. Gospa je dala 6 vidjelaca misija za koje će moliti nakane. Jedna od njih je i mladi. Dakle, Ivan moli za mlade i za svećenike. U tom kontekstu, dakle, vidite kako je bitno moliti za mlade. Druga stvar koju bih želio kazati, sam festival mladih, gdje me oduševljava svaki put, evo što Jela kaže, međutim ono što je posebno snažno i jako u svom tomu, što su mladi ljudi, što mi možda ne očekujemo kao možda stari i tako dalje, od svoje djece da su itekako svjesni Božje prisutnosti, duhovnosti i svega i ono što je, to ne znam gdje se može doživjeti. Recimo, mladi ide pjesma, pleše se, skače se, vrišti se tamo vamo, kaže svećenik, a sad dolazi presveti. Presveti oltarski sakramenat, totalna tišina. Muva se čuje u zraku. Dakle, mladi su itekako svjesni. Pa i to je jedno prelijepo iskustvo. A vi ste postavili pitanje od Gospe ka Isusu. Gospa ništa drugo i ne čini nego nas vodi svome sinu. I sad to je, obzirom da o Fraslavu govorimo, itekako su bitne njegove knjige koje on pisao, meni osobno su urezala u školi ljubavi, školu smo sad spomenuli. Zašto baš ta knjiga? Zato što Fraslavko upravo to poučava, dakle, Gospina poruka, u redu, super. Onda njegovo kratko razmišljanje, ali na kraju toga svega ti donosi dio iz Svetoga pisma, ti vidiš da Gospa ništa novo ne govori. Gospa samo ponavlja ono što je njezin sin već kazao. I to je meni ono, najveća snaga svega toga. Dakle, nema ništa novo. Gospa nas ponovno budi iz naše uspavanosti
iz, kako Ivan Vidioc kaže, duhovne kome u kojoj se današnji svijet izgleda, nalazi. Tako da to je jedno prelijepo iskustvo. Znači što mi je oduševio neki dan kad sam slušala, kad je stio jučer, stvarno, bože sve, ovih dani kako je festival bio, pa sam se sve malo pomiješao. Jučer festival završio sa Svetom misom na vrhu Križevca 5 sati i poslije podne je bila jedna misija na Radio Mir Međugorje gdje su te mlade ljude pitali šta ih se najviše dojmilo na festivalu mladih. Sad ja sam očekivala da će oni reći kako smo divno pjevali, kako smo plesali, kako je bilo ovo svjetočanstvo. Ali njih par, onako, svi su rekli da ih se najviše dojmilo klanjanje. I onda da kad čujete da mladi ljudi kažu da im je to ono što se na engleskom kaže highlight, ono najljepši trenutak jednog festivala na kojem se toliko toga izdešavalo, ono, vidite da na mladima svijet ostaje u ovom slučaju vrlo dobro. Ovi mladi su super, ako na njima ostaje, to je onda okej. Okay. Žao je vreme isto da trebamo da završimo ovo lijepo zanimljivo emisiju. Možda kako stupiti u kontakt sa vama i za sve tri, što bi položili na srce svim našim gledateljima, možda tistim hodočasnim koji dolaze ili će, ako Bog da, u Međugorje. A kako stupiti u kontakt, to ćeš ti, Miki. Ja bih na kraju, sad ću samo da svoju poruku svim gledateljima koji su zainteresirani za doću Međugorje, dobro nam došli. Ako bi se susreli, ako bi na bilo koji način imali priliku, ne samo nas troje, jer mi promovimo ovdje, znači cijelo naše društvo, imamo mladih vodiča, imamo vrlo osposobljenih osoba koje su u stanju doista prenijeti vam poruku Međugorja, ali ukoliko dođete i bez da tražite vodiča, dobro nam došli, da ostanemo uvijek u zajedništvu i u molitvi, to je najvažnije, da u svoj život ugradimo i nosimo ono što su najvažnije vrijednosti, a to da nosimo mir u srcu, da se trudimo oko mira jer je to važno. Sigurno u ovoj emisiji će gledati ljudi koji možda ne podržavaju Međugorje, ali ja želim reći mir i dobro svakom čovjeku na svijetu. Hvala. Evo, dakle, gdje nam može se kontaktirati vodiči koji, evo, samo još možda da istaknemo na kraju, su dio, dakle, kako bi se izrazio, dio ovoga ovdje svetišta, odnosno djeluje u skladu sa župnim uredom. Dakle, možete nas naći na web stranici, posebno dakle svakog vodiča medjugorjeguides.com ili možete nam poslati mail na opet medjugorjeguides na engleskom jeziku, dakle gmail.com ili možete kontaktirati informativni ured u samom svetištu. Mi smo to pričali. Mislim da bi bilo lijepo na slovenskom završiti, kada slovenačkom, kako vi kaže. Ne, mi smo toliko toga već ispričali, rekli, ja stvarno ne znam šta još nam dodati svim Romarijem iz Slovenije da i prite u Međugorje. Čukaj u Međugorju jer nebo je odprto. Pa prite, dobro došli. Hvala lijepo. Ja mislim, ako damo u životu Boga na prvo mjesto, imamo sve stvari na pravo mjesto. Ja vjerujem da ćemo u duhu molitve biti povezani i sa našimi gledatelji. Ja se vam svima zahvaljujem za razgovor, misli, riječi koje ste podijelili sa našimi gledateljima. A u životu vam želim u bilje Bože i blagoslova sve dobro. Ali kad sam vas slušao, mi je reč hvala premalo, zato ću završiti, neka vam dobi Bog na nebo naplati, ako Bog da ćemo se i na nebo sresti. Ako Bog da. Možemo molitvom završiti, tako da. Može. Ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaš na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Kraljice mira, moli za nas. I hvala vama na izdvojenom vremenu i hvala što ste bili s nama i što smo napravili ovo sve. I hvala. Gledatelji, poslovili se budemo sa Međugorja gdje ste svi dobrodošli na hodočašće. Sa pozdravom, hvala Isus i Marija. Hvala Isus i Marija.
kako je lijepo nebo iznad Međugorja. Kako je lijepo kad mjesec jah i zvijezda blista. Kako je lijepo kad osjetim te ja. Kako je lijepo kad oživim te ja. U noći znam da k meni ćeš doći, kraljice mira. Pokazuješ mi svijet i kažeš da ga voliš, da tvoje srce kuca za svakoga od nas, da u tvom sinu je spas, kraljice mira. Biće lako svima koji ga traže, samo poslušajte što vam to govorim. Govorim vam iz ljubavi jer vas volim, kraljica mira, kraljica mira, kraljica mira, kraljica mira.